Znači, ima masa dokumenta na raznim jezicima. Ovo je puno. Ja. Znači, sve stiče. Da, jela. Evo kao. Puška. Šta god je već. Izgleda u odličnom stanju. Kremenjač. Stavi dokumenti. Povelja kralja Stjepana Tomaševića Sticu Radivoju Kristiću, koja mu za njegova vjerna i prava posluženja daruje mjesta i zemljišnih posjeda među kojima je i na Usori grad Tešanj, da svim što godine služilo smrti gospodina kralja Tomaša. Tekst povelje je sačuvan kao interpolirani prijepis u letopisu Franjevačkog samostana u Funjici iz 1669. godine Franjevački samostan duha svijetoga u Funjici. Funjička kronika strana od 1 do 5. Kako izgleda? Kako izgleda? Urbani razvoj. Ima tu još samo što se negdje premještam neke stvari. Ok, ja to vidim, sve treba će još sad vrlo. Ova svjetla me smeta i moram se pomijeniti da bi se vidjelo čisto. Znači, evo kako je gradna prije izgledala. Na vrhu. Znači, jedan smo sad prošli.